Dobrodošli u emisiju Djeca pričaju najljepše priče. Učenici iz osnovne škole Aldo Smajlović. Zajedno razgovarajmo o bitnim temama. Školska radio emisija Djeca pričaju najljepše priče. Poštovani slušalci, dobar dan. Na talasu se dječjeg radija. Djeca pričaju najljepše priče. Danas je petak, 11. oktobar. Današnji program započinjemo rubrikom Dječja nedjelja, u okviru koji ćemo govoriti na temu zaštita učenika od zloupotrebe interneta i opasnosti koje on nosi. Sa nama u studiju su učenici iz osnovne škole Aldo Smajlović. Šalje vam lijepo pozdrav, Fatima. Koje opasnosti nosi internet? Reći će nam Ehlimana. Roditelji nerijetko misle da će djecu sačuvati od utjecaja lošeg društva kontrolirajući, ograničavajući pa i zabranjujući im izlaske i druženja, osobitost pojedinim nepoželjnim prijateljima. Često se osjećaju mirnijima i sigurnijima dok su im djeca kod kuće za računarom na internetu nego dok su vani s prijateljima. Hvala. Koji su to neprimjereni sadržaji interneta, reći će nam Najla. Iako pruža brojne pogodnosti, internet također može biti mjesto na kojem će djeca biti izložena štetnim i neprimjerenim sadržajima. Kako bismo mogli zaštititi djecu od takvih sadržaja koji nisu primjereni djeci i što se po tom pitanju može poduzeti. Prije svega, neprimjerenim se smatra svaki sadržaj koji nije prilagođen uzrastu djeteta. Hvala. Šta označava cyberbullying, reći će nam Kerim. Cyberbullying uključuje slanje, objavljivanje i dijeljenje negativnog, štetnog ili lažnog sadržaja o nekom drugom. To može uključivati dijeljenje osobnih ili privatnih informacija o nekome što uzrokuje neugodnost ili poniženje. Samo značenje cyberbullying znači internetsko zlostavljanje. Hvala. Da li maloljetna djeca trebaju imati društvene mreže na kojima se upotrebljava nasilje? Reći će nam Armila. Razvojem tehnologije i padom cijena, prije svega pametnih telefona, društvene mreže su postale dostupne u svakom dijelu svijeta. A veliki broj korisnika tih socijalnih platformi su i djeca, čak i ona mlađa od 13 godina, što je uobičajena granica za slobodno korištenje ovih mreža. Hvala. Na kojim mrežama se odvija nasilje preko interneta? Reći će nam učenica Lajla. Može se odvijati na društvenim mrežama, aplikacijama za razmjenu poruka, gaming platformama i mobilnim telefonima. To je ponašanje koje se ponavlja i koje ima za cilj da uplaši, naljuti ili osramoti osobe koje su napadnute. Nasilje uživo i nasilje na internetu se često mogu dešavati uporedo. Međutim, nasilje na internetu ostavlja digitalni zapis koji može da posluži kao dokaz prilikom njegovog zaustavljanja. Hvala. Da li uređaji i tehnologija utiču na naše zdravlje? Reći će nam Emira. Današnji život postaje gotovo nezamisliv bez korištenja mobilnih telefona. U svijetu trenutno postoji oko 5 milijardi korisnika mobilnih telefona, a oko polovicu njih čine korisnici pametnih uređaja. Pametni telefoni postaju nezaobilazan dio svakodnevnog života te na neki način predstavljaju i novi način življenja modernog čovjeka 21. stoljeća. Naravno da uređaji utiču na naše zdravlje, a pogotovo na naš emoću. Hvala Emira. Što trebamo uraditi ako vidimo nasilje preko društvenih mreža? Reći će nam Merijem.
Ako naiđete na nasilje preko društvenih mreža, važno je da reagirate impulzivno i da zabilježite sve relevantne informacije. Također prijavite nasilje platformi i potražite podršku od prijatelja ili stručnjaka. Hvala, Merjam. Za danas zadnje pitanje. Kako treba postupiti kada uočimo nasilje nad našim vršnjacima, reći će nam učenica Hana. Kada se vrši nasilje nad našim vršnjacima, trebamo probati zaustaviti jer može biti veoma opasno. Nasilje je pojava koja se zavukla u sve pore savremenog društva. Jedan od oblika nasilja kojem se sve više govori je i ono među mladima koje je često prisutno u hodnicima i prostorijama škole. Hvala. Završili smo sa današnjom emisijom. Nadam se da će ovi savjeti biti korisni u vašim životima. Hvala. Poštovani slušalci, dobar dan. Na talasima dobrog raspoloženja dječjeg radija djeca pričaju najljepše priče. Ovog popodneva vodimo vas u zagrljaj govora o bitnim temama. U povodu obilježavanja dječje nedjelje govorit ćemo na temu razvijanja i jačanja osjećaja zajedništva. A gosti ovog puta su učenici iz osnovne škole Ado Smajlović. Ja sam Esma i želim vam ugodno slušanje. Lamija, kao sportska trenerica, kako vi vidite ulogu zajedništva u svom poslu i svakodnevnom životu? Hvala vam na pozivu. Meni je zajedništvo u sportu ključna stvar. Kao trenerica stalno gledam kako sport povezuje ljude. Na terenu svi rade zajedno prema zajedničkom cilju. Bez obzira na individualne razlike, zajedništvo se gradi kroz podršku među igračima, zajedničke proslave uspjeha, ali u teškim trenucima, kada treba ohrabriti i podići svi igrača, to iskustvo se prenosi i izvan sportskih terena, stvarajući pozitivnu atmosferu i u svakodnevnom životu. Hvala Lamija. Ervade, kao volonter vi također često radite na jačanju zajedništva. Kako vi vidite važno zajedništvo u svom radu? Hvala vam. Kroz volonterski rad shvatio sam koliko je važan osjećaj pripadnosti. Kad se ljudi okupe i rade zajedno za dobrobit zajednice, to ih povezuje na način koji je teško opisati. Primjerice, kada organiziramo humanitarne akcije ili događaje za mlade, osjećamo da činimo nešto što nije samo za nas, nego za cijelu zajednicu. To pomaže ljudima da se osjećaju korisno i povezano, a zajedništvo čini našu zajednicu snažnijom i otpornijom. Lijepo rečeno, Ervade. Ali, vi ste učitelj i radite sa djecom. Kako vi u školi radite na tome da djeca razviju osjećaj zajedništva? Hvala vam na pitanju. Mislim da je jako važno od malih nogu učiti djecu da budu dio zajednice. Učimo ih da pomažu jedni drugima, da rade zajedno na projektima i da cijene različitosti među svojim prijateljima. Organiziramo zajedničke aktivnosti poput timskih igara i kreativnih radionica, gdje djeca uče da je snaga u zajedništvu. Tako oni razvijaju osjećaj da su dio nečega većeg, što je važna lekcija za cijeli život. Hvala Ali. Ibrahime, kao predstavnik udruženja mladih, kako vi radite na povezivanju mladih i jačanju osjećaja zajedništva? U našem udruženju trudimo se organizirati različite aktivnosti koje okupljaju mlade ljude. Bilo da se radi o sportskim natjecanjima, kreativnim radionicama i volonterskim akcijama. Važno je stvoriti prilike za druženje i suradnju. Kroz ove aktivnosti mladi mogu upoznati jedni druge, razviti prijateljstva i osjećaj pripadnosti. Zajedno gradimo bolje društvo jer kada se mladi povežu mogu postići velike stvari. Hvala Ibrahime. Aisha, kao poduzetnica, vi imate priliku poticati zajedništvo i u poslovnom svijetu. Kako vi to vidite? Hvala vam. Za mene je važno da svako poduzeće ima odgovornost prema zajednici.
Mi često organiziramo volonterske dane i donacije za lokalne projekte, ali se trudimo i poticati timski duh unutar same tvrtke. Kada zaposlenici osjećaju zajedništvo na radnom mjestu, oni se s tom energijom vraćaju svojim obiteljima i prijateljima. Na taj način jačanje zajedništva postaje dio svakodnevnog života, a ne samo poslovne strategije. Hvala vam svima na inspirativnim riječima. Zajedništvo je ono što nas povezuje i jača, a vaše iskustva to savršeno pokazuju. Dragi slušatelji, ostanite s nama za više inspirativnih priča, a sada slijedi pjesma posvećena upravo zajedništvu i snazi koju osjećamo kada smo zajedno. Hvala vam puno što slušate naš radio. Školska radio emisija Djeca pričaju najljepše priče. Dobar dan, poštovani slušalci. U današnjem izdanju Dječjeg radija Djeca pričaju najljepše priče, te u okviru obilježavanja Dječje nedelje govorit ćemo na temu razumijevanje različitosti i razvijanje tolerancije. U našoj radio emisiji danas su gosti učenici iz osnovne škole Avdo Smajlović. Svima veliki pozdrav od Emira. Emine, šta je tolerancija? Tolerancija je poštovanje, prihvatanje i uvažavanje bogatstava različitosti kao forma izražavanja i način da budemo ljudi. Ona je zasnovana na znanju, otvorenosti, komunikaciji i slobodi mišljenja, savjesti i uvjerenju. Tolerancija je harmonija u različitostima. To je moralna dužnost. Tolerancija je vrlina koja mir može učiniti mogućim, doprinosi mijenjanju kulturi rata u kulturu mira. Hvala, Emine. Da li toleranciju možemo naučiti? Odgovorit će nam Neđla. Hvala, Emre. Prvi učitelj tolerancije je porodica. Tolerancija se uči najčešće po modelu. Dakle, gledajući nekoga drugoga koji ima razvijene tolerantne oblike i obraze ponašanja. Djeca će ih usvojiti. No porodica nije jedini učitelj. Sve strukturne društva trebala bi da se uključe u odgoj oko tolerancije, kako se uključuju u ostala porodična odgoja. Hvala, Neđla. Da li je pametno da nekog izbjegavamo zbog fizičkog izgleda, ali Najčešće smo tolerantni prema onima koji su nam slični, dok kod osoba koje su drugačije od nas smanjenje tolerancije, ljudi koji razmišljaju i ponašaju se drugačije plaše nas jer nismo u stanju predvidjeti njihove reakcije, ne znamo kako bi se prema njima ophodili. Straha rađa odbojnost, netrpeljivost i neprijateljstvo. hvala, ali i zadnje pitanje za danas, zašto trebamo imati razumijevanja? Reći će nam Sara. Upoznajući druge osobe, razumijevajući drugačije vrednovanje stvarnosti, postajemo bogatiji. Mi na taj način bolje razumijemo. Do tada nam strana ponašanja, također bolje razumijemo i sebe. Prihvaćanje i razumijevanje različitosti temelje kvalitetnije komunikacije i života cijele društvene zajednice. Bogatstvo života nalazi se u toj različitosti. Hvala što slušate naš radio. Mi vas pozdravljamo do narednog slušanja. Školska radio
radio emisija Djeca pričaju najljepše priče.